Osim što su oči važan osjetilni organ, procjena vida važna je i za otkrivanje neuralnih oštećenja. Kada i kako se ona provodi, pogledajte u našem prilogu. Procjena vida, generalno gledajući, može se obaviti već u najranije dobe, dakle od rođenja djeteta. Ona obuhvaća procjenu oftalmologa koja se u stvari obavlja u medicinskim ustanovama i ordinacijama, znači nju odrađuju liječnici, specijalisti, oftalmolozi, te u našim ustanovama, znači procjena funkcionalnog vida se odrađuje u ustanovama poput malog doma. Procjena vida obuhvaća oftalmološku procjenu i procjenu funkcionalnog vida koje se zapravo nadopunjuju. Znači u oftalmološkoj procjeni zapravo liječnici oftalmolozi utvrđuju stanje oka i znači da li postoji kakvo je stanje vidnih funkcija, dok mi na funkcionalnoj procjeni vida utvrđujemo znači kako dijete te svoje vizualne funkcije koje ima koristi kroz svakodnevno funkcioniranje. Procjena funkcionalnog vida provodi se na način da se primjenjuju određeni testovi koji su napravljeni upravo za ovu ranu dječju dob, ti testovi se temelje na preferencijskom gledanju, odnosno mi zapravo bilježimo djetetovu refleksnu vizualnu reakciju. Kada da dijete određenu reakciju, znači gledamo da li je njegov rezultat u skladu s njegovom dobi, ispod ili iznad dobi. Također vrlo vrijednu informaciju nam daje sama observacija vizualnog ponašanja kroz određene situacije koje su djetetu dobno prikladne. Uključeni su procjena vida, može se provoditi zasebno, međutim vrlo često mi je provodimo kao dio timske procjene, jer se osim same procjene vida radi istovremeno i procjena ostalih razvojnih područja, što nam zapravo daje jednu kompletnu sliku o djetetu i njegovim potrebama. Svrha rane procjene vida je utvrđivanje određenih rizika koji mogu narušiti optimalan djetetov vizualni razvoj. Ono što je bitno naglasiti je da ti rizici mogu biti na razini oka, međutim vrlo često mogu biti i na razini mozga, odnosno može nastajati nekakav problem u prijenosu i obradi vizualnih informacija u samom mozgu. Tada u stvari govorimo o takozvanom cerebralnom oštećenju vida. Tijekom procjene mi se u stvari usmjeravamo i na taj aspekt vida i djetetovog funkcioniranja. Procjena nam govori o tome da li je dijete usvojilo određene faze vizualnog razvoja koje očekujemo s obzirom na njegovu dob, jer zapravo vid i vizualni razvoj je nešto što se razvija. Znači, dijete se ne razvija sa potpunim vidnim potencijalom, nego tijekom učenja, znači tijekom interakcije sa svojom okolinom, dijete postaje sve vještije u korištenju svog vida. U slučaju da postoji znači, nekako odstupanje u vizualnom razvoju ili određenom drugom aspektu razvoja, potrebno je dijete uključiti u program rane intervencije. Rana intervencija nam je u stvari važna jer mi kroz određene strategije možemo pravodobno djelovati i spriječiti razvoj određenih odstupanja, odnosno mi zapravo kroz ranu intervenciju možemo optimalizirati djetetov cjelokupni razvoj. Procjena vida je najpotrebnija u stvari potrebna jednoj široj populaciji. Radimo je kod djece koje imaju određene neurorizike, znači to su djeca koja su prerano rođena, koja su imala nekakvu ozljedu mozga u ranom razvojnoj dobi, koja su bila izložena određenim infekcijama. Također je zapravo potrebna znači djeci koja imaju određene stečene ozljede mozga. Vrlo je korisna znači općenito populaciji djece sa odstupanjima u razvoju, to su djeca sa motoričkim poteškoćama, djeca s kognitivnim poteškoćama, djeca sa određenim poteškoćama u socijalnoj interakciji. Preporuča se i provođenje kod djece sa određenim sindromima, kroničnim bolestima i tako. Također je korisna znači, kod djece čiji roditelji pokazuju veliku zabrinutost za njihov razvoj. Roditelji su naši partneri kako i tijekom same procjene, tako i u samoj ranoj intervenciji. Rana intervencija je usmjerena koliko na dijete, toliko i na roditelja. Te zapravo roditelji, zajednički s roditeljima dogovaramo strategije kako ćemo poticati djetetov razvoj. Roditelji su ti koji su sa djetetom 24 sata, oni najbolje poznaju svoje dijete i zapravo oni sve te strategije nastoje uklopiti u svoje dnevne rutine kako bi ta djetetov razvoj se razvijao na jedan prikladan način.